sve oče u perenicu sutrašnje glasovanje, posebice u vojne pomoći Ukrajini, odnosno obuci ukrajinskih vojnika. Kako će se na glasovanju postaviti vaš klub, odnosno vaše tri zastupnika u klubu? Pa ja bih rekao da je Hrvatska na neki način zaključila jednu eru pristupanja zapadnom svijetu. Mi u Pravednoj Hrvatskoj silno podržavamo naš ulazak u NATO, Europsku uniju, Schengen i Eurozonu i vjerujemo da smo mi zaokružili našu vanjsku politiku sa tim. Pravedna Hrvatska, ja kao predsjednik Pravedne Hrvatske mogu reći da je Ukrajina visoko moralno pitanje, jedno od najmoralnijih pitanja trenutno u Europi. Mi se svrstavamo uz naše saveznike, uz NATO i Europsku uniju i mislim da je to naša, onog trenutka kad smo ušli u Europsku uniju i NATO, da smo stekli i prava, ali isto tako i obaveze. I temeljem toga mi ćemo, prije svega, mi iz Pravedne Hrvatske, a onda nadam se i cijeli naš klub, odnosno za Miroslava Škoru imam potvrdu da će glasovati zajedno sa mnom za misiju Europske unije. Ružica još se dvoji, barem tako mi je jutro sreko. Znači, za sada možemo reći da su sigurna dva, a možda i treći. Pravedna Hrvatska kao stranka silno podržava misiju Europske unije o Ukrajini, a vjerujem da za sada imamo dva glasa iz našeg kluba. Što mislite, čemu će gospođa Vukovac biti sklonija? Sigurno razgovarate s njom o tome. Pa ona neosporno podržava ukrajinski narod u borbi za slobodu, teritorijalni integritet. Međutim, ona je pravnica, ona misli da su pogriješene, da su napravljeni krivi koraci u proceduri pravničkoj, ustavnoj, što je meni prihvatljivo da ona ima takve dileme, a za sve ostalo morate nju pitati. Ja sam i jutro s njom razgovarao i mi smo se složili da je Ukrajina, da Ukrajina zaslužuje podršku hrvatskog naroda i hrvatske države, da mi moramo biti svrstani uz naše saveznike Europsku uniju i NATO, a da li će ona sutra se odlučiti za ili ne, ili će izići van za vrijeme glasovanja, vidjet ćemo, ona će se odlučiti. Danas je zadnji redovni dan Sabora. Za ovu godinu, što biste vi unaprijedili, poboljšali za sebe, za svoje zastupnike u iduću? Mislite, u radu Sabora? O, ja sam puno puta govorio o problemu Sabora. Znači, predsjednik Jandroković je u više navrata ove dvije godine doveo da se narušava dignitet Sabora. Jedna od najeklatantnijih primjera kako se narušio dignitet Sabora kad je ministar gospodarstva donio u Sabor prijedlog kandidata za izbor u upravno vijeće HERA-e, iako je 2018. godine Hrvatska prihvatila zakon koji je predložen od Europske unije da je HERA u isključivoj nadležnosti Sabora Republike Hrvatske, a ne vlasti kao izvršne vlasti, i predsjednik Jandroković je tada prihvatio da Sabor bude na neki način podređen izvršnoj vlasti, odnosno ministru Ćoriću, i mislim da je to jedan od najvećih gafova gdje se vidjelo da Hrvatskoj demokracija još nije na razini onoj kojoj bi trebalo biti kao zemlje Europske unije. Narušavaju li sad mi saborski zastupnici dignitet Sabora? Da, naravno, vi ste vidjeli u krajnjem slučaju da ja vrlo rijetko sudjelujem u tipovima rasprave, replike ili svađe, ajmo reći, saborskih zastupnika. Ja se ne sjećam da sam ikada se javio da oponiram nekom saborskom zastupniku, nego svoje stavove iznosim kao neovisno. I ono što je vrlo bitno, ja u ime Pravedne Hrvatske, kad iznosim kritike prema vladajućim, ja nikad nisam govorio, a da nisam iznio i prijedloge kako mislim da bi trebalo nešto funkcionirati. Od energetskih problema do kad smo govorili o solarnoj energiji, odnosno zelenoj energiji, o nafti, o plinu, o novom zakonu, zdravstvenom osiguranju. Znači, kad sam god govorio u Saboru, uvijek sam govorio kritički o stvarima koje nisu dobre, ali sam u isto vrijeme govorio i onako kako mislim da bi trebalo to biti. Što